Pozdravljam sve prisutne i otvaram 52. sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona hitnog karaktera, zakazano na zahtjev 16 poslanika. Molim him. Obavještavam prisutne da me niko od poslanika nije obavijestio o spriječenosti prisuta današnjoj sjednici. Konstatujem da sjednici prisustuje 35 poslanika, tako, što predstavlja kvorum za rad i odlučivanje na sjednici Skupštine. Pozdravljam premijera kantona i članove vlade, predstavnike boračke organizacije i druge goste koji su pored poslanika pozvani da prisustuju današnjem zasjedanju Skupštine kao i predstavnike javnog informisanja. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Uz poziv za današnju sjednicu vam nije dostavljen predlog dnevnog reda, te molim predstavnike predlagača za zakazivanje sjednice Skupštine hitnog karaktera da predlože dnevni red. Gospodin Čaušević, izvolite. Predsedavajući, zamjenici, kolegice i kolege, premijeru, članovi vlade, predstavnici udruženja, mediji i ostali prisutni. Želim vas sve posalamiti i pozdraviti. U ime predlagača Skupštine za sazivanje hitne sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, a u skladu sa poslovnikom Skupštine Tuzlanskog kantona, predlažem dnevni red 52. sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona hitnog karaktera, koja je zakazana za danas 14.2.2022. godine. Za sjednicu predlažemo sljedeći dnevni red. Pod 1. Prijedlog odluke o smjeni predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona Slađana Ilića. Pod 2. Prijedlog odluke o smjeni zamjenice predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona Vedrane Petrović. Pod 3. Prijedlog odluke za izbor kandidata na mjesto predsjednika i zamjenika Skupštine Tuzlanskog kantona. Pod 4. Prijedlog odluke o smjeni vlade Tuzlanskog kantona. I pod 5. Prijedlog odluke o davanju ovlaštenja sekretarima ministarstava. O pojedinačno tačkama dnevnog reda daćemo obrazloženje po usvajanju dnevnog reda. Hvala. Hvala lijepo. Otvaram raspravu o dnevnom redu. Gospodin Alić. Gospodine predsjedniče, koleginice i kolege poslanici, poslije rasprave o dnevnom redu tražim pauzu pola sata u ime kluba Pokreta demokratske akcije. Hvala lijepo. Javlja se još neko za riječ? Dnevnom redu ne javlja. Zaključujem raspravu o dnevnom redu i dajem pauzu od pola sata na zahtjev predsjednika kluba PDA. Malo potrebno je da obrazložite pauzu. Poslovnička predsjednik kluba SDP-a. Nije mislim.
se dugo ljepše uvijek. Poštovani predsjedavajući, uvaženi kolege poslanici, predstavnici medija, gosti, sve vas srdačno pozdravljam i u ime kluba SDP-a tražim pauzu od pola sata. Hvala. Na zahtjev predsjednika kluba SDP-a, pauza pola sata. Nastavljamo sa radom. Imate li potrebe za razloženje pauze? Nema. S obzirom da smo zatvorili raspravu u dnevnom redu, predlažem da pristupim elektronskom glasanju o predloženom dnevnom redu. Završeno glasanje. Konstatujem da je za dnevni red glasalo 18 poslanika, 9 je bilo protiv, 8 uzdržani, te je dnevni red dobio potrebnu većinu. Prelazimo na realizaciju dnevnog reda. Poslovnička predsjednik kluba SDP-a. Predsjedniče, izražavam sumnju u rezultate glasanja, tražim pojedinačno izjašnjavanje. Hvala lijepo. Molim stručnu službu da pristupimo pojedinačnom izjašnjavanju. Protiv. Okić Azra. Protiv. Gazibegović Sead. Protiv. Karić Alen. Menić Mirela. Protiv. Petrović Vedrana. Protiv. Alić Senad. Protiv. Lugavić Jasmina. Za. Surkanović Jakub. Protiv. Bečić Mitra. Protiv. Kazimanović Azra. Protiv. Dostojić Rasim. Protiv. Mešalić Mahir. Za. Imštović Sandra. Za. Krešić Boris. Za. Andrić Neđat. Suzdržano. Vuković Lejla. Suzdržano. Nadarević Vodenčarević Andra. Suzdržana. Prepanić Grbešić Mirela. Suzdržano. Vužić Mirnes. Za. Ibrišinović Zuzada. Za. Vujović Zato. Za. Tokić Husein. Za. Manjić Majo. Nakon pojedinačnog izjašnjavanja, konstatujemo da je za usvajanje dnevnog reda bilo 18 poslanika, 12 je bilo protiv, 5 uzdržani, te je dobio potrebnu većinu. Zamjenik predsjednika Vedrana Petrović tražio poslovničku intervenciju. Dobar dan, koristim priliku da vas sve srdačno pozdravim i ovom prilikom u skladu sa članom 11 poslovnika o radu Skupštine Tuzlanskog kantona podnosim ostavku na mjesto zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona ispred reda hrvatskog naroda. Hvala. Hvala lijepo. Ja vas još jednom sve pozdravljam. Također želim obavijestiti poslanike i javnost da u skladu sa članom 11 podnosi neopozivu ostavku na mjesto predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Sad je potrebna pauza. Potrebna je pauza da bi se komisija da ispremila vam izjasniti.
Poslovnička, moramo dati pauzu da bi se provela procedura. Zbog novo nastale situacije, predlažem pauzu koliko vam treba. Opet ne, pola sata. Pola sata, kako bismo dalje mogli nastaviti sa radom. Hvala. Nastavljamo sa radom. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Razmatranje prijedloga i donošenje odluke o razrješenju predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Pozivam predsjednika Komisije za izbor i imenovanje da podnese izvještaj. Komisija za izbor i imenovanje u skladu sa procedurama je razmatrala navedene ostavke i usvojila izvještaj koji ću pročitati. Komisija za izbor i imenovanje Skupštine Tuzlanskog kantona je u okviru svoje nadležnosti razmatrala ostavku na dužnost zamjenika predsjednika Skupštine TK koju je Skupštini Tuzlanskog kantona dostavila Vedrana Petrović. Komisija je konstatovala da je ostavka dostavljena u skladu sa odredbama poslovnika Skupštine TK i da o istoj nakon zauzmanja mišljenja komisije o prihvatanju ostavke Skupština Tuzlanskog kantona treba da se izjasni o prihvatanju ostavke i donese odluku o razrješenju zamjenika predsjednika Skupštine TK Vedrane Petrović. Pod dva, Komisija za izbor i imenovanje Skupštine Tuzlanskog kantona je u okviru svoje nadležnosti razmotrila ostavku na dužnost predsjednika Skupštine TK koji je Skupštini Tuzlanskog kantona dostavio Slađan Ilić. Komisija je konstatovala da je ostavka dostavljena u skladu sa odredbama poslovnika Skupštine TK i da u istoj, nakon zauzmanja mišljenja komisije o prihvatanju ostavke, Skupština TK treba da se izjasni i donese odluku o razrješenju predsjednika Skupštine TK Slađan Ilić. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Javljao se neko? Niko, zaključujem raspravu i molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu odluke razrješenja o predsjedniku Skupštine. Glasanje je završeno. Te konstatujem da je sa 18 glasova za 16 suzdržanih usvojen prijedlog odluke o razrješenju predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Prelazimo na drugu tačku. Razmatranje prijedloga i donošenje odluke o razrješenju zamjenice predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona Vedrane Petrović. Predsjednik Komisije za izbor i imenovanje već je pročitao izvještaj i otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. I molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu odluke, odnosno razrješenju zamjenice predsjednice Skupštine Vedrane Petrović. Glasanje je završeno. Konstatujem da je sa 18 glasova za, niko nije bio protiv i 16 suzdržanih usvojena odluka o smjeni zamjenice predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona Vedrane Petrović. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Razmatranje prijedloga i donošenje odluke o potvrđivanju kandidata za izbor na mjesto predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Dajem pauzu. Evo, koliko je potrebno, 15 minuta za održavanje sjednice Klubova naroda. I Komisije za izbor i imenovanje, tako je. Pauza je završena i nastavljamo sa radom. Pozivam predsjednike klubova Hrvatskog i Srpskog naroda da iznesu prijedloge kandidata za izbor predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Sve vas srdačno pozdravljam. Ispred kluba poslanika Hrvata u Skupštini Tuzlanskog kantona, koji ukupno broji dva člana, nismo usvojili dnevni red, te na osnovu člana 10 stav 3 poslovnika Skupštine Tuzlanskog kantona, prema kojem najmanje jedna trećina od ukupnog broja članova kluba predlaže kandidata za mjesto predsjednika ili zamjenika predsjednika, nominiram sebe, Borisa Krešća, za mjesto predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona. Hvala.
predsjednik Kluba Srpskog naroda. Nije održan klub. Obavještavam poslanike da klub Srpskog naroda nije u svoj dnevni red, te nije održana sjednica kluba. Hvala. Poštovani kolege i kolegice, sve vas pozdravljam. U skladu sa članom 10 stav 3 poslovnika Skupštine Tuzlanskog kantona, koji glasi da ne treba jedna trećina kluba nekog od naroda može predložiti kandidata za mjesto u rukovodstvu Skupštine Tuzlanskog kantona, te u vezi sa istim ja, Žarko Vujović, iz reda Srpskog naroda predlažem sebe, Žarka Vujovića, za rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona. Hvala. Zahvaljujem. Kako smo ispoštovali procedure, dajem pauzu od 5 minuta da se održi komisija za izbor imenovanja. Nastavljamo sa radom. Molim zastupnike da zauzmu svoja mjesta. Pozivam predsjednika Komisije za izbor i imenovanje da podnese izvještaj. Komisija za izbor i imenovanje Skupštine TK je u okviru svoje nadležnosti razmatrala predloge kandidata za izbor na mjesto predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine TK koji su dostavljeni u skladu sa članom 10 stav 3 poslovnika Skupštine Tuzlanskog kantona. Iz reda Hrvatskog naroda kandidat za izbor na mjesto predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine TK je Boris Krešić, a iz reda Srpskog naroda je Žarko Vujović. Komisija za izbor i imenovanje Skupštine Tuzlanskog kantona navedene predloge dostavlja Skupštini Tuzlanskog kantona na odlučivanje. Zahvaljujem. Molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu Kluba poslanika Hrvata. Glasanje je završeno. Konstatujemo da je prijedlog Kluba poslanika Hrvata za kandidata za predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona usvojen sa 18 glasova za, 6 je bilo protiv i 10 suzdržanih. Molim poslanike da pristupimo elektronskom glasanju o prijedlogu Kluba poslanika Srba. Glasanje je završeno. Konstatujem da je prijedlog Kluba poslanika Srba za kandidata za predsjednika ili zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona usvojen sa 18 glasova za, 5 je bilo protiv, 11 je bilo suzdržanih. Potrebno je da napravimo pauzu otprilike od 5 minuta kako bismo se upoznali sa odlukom u izboru predsjednika i zamjenika predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona, odnosno da održi se sastanak predstavnika u rukovodstvu. 5 minuta pauza, molim vas. Nastavljamo sa radom. Obavještava vas dakle da je održan sastanak rukovodstva Skupštine Tuzlanskog kantona, te za predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona izabran Žarko Vujović, a zamjenici predsjednika Skupštine su Boris Krešić i Lejla Vuković. Zamolit ću rukovodstvo, odnosno zamjenika i predsjednika Skupštine da zauzmu svoje mjesto i da predsjednik Skupštine nastavi voditi ovu sjednicu. Dnevni red.
Pre nego što nastavimo sa radom, želim prije svega da vam se zahvalim kako oni koji su glasali za i onim protiv i dali mogućnost da vodim ovo visoko skupštinsko tijelo i nadam se da ćemo imati dobru saradnju u budućem periodu. Još jednom hvala. Nastavljamo sa radom i prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, a to je razmatranje prijedloga i donošenje odluke o smjeni vlade Tuzlanskog kantona. Pitam predlagača da li ima potrebe da obrazloži. Nema. Premijer Kadrija Hodžić. Izvolite, premijeru. Dakle, uvaženi prisutni, s obzirom da je vlada, dakle, izgubila političku podršku, dajem ostavku na mjesto premijera vlade Tuzlanskog kantona. Nadam se da će svi ovi projekti koje smo snažno započeli, zatim da snažno započeti reformski procesi biti nastavljeni. Zahvaljujem članovima vlade na vrlo kompaktnom djelovanju. Zahvaljujem svima vama koji ste ovdje prisutni i zajedno i pojedinačno na saradnji. Hvala. Hvala premijeru. Ok, hvala. Otvaram raspravu, koliko ima neko još da se javi. Ok, vidim da nema niko, zaključujem raspravu. I pozivam prije glasa, odnosno prihvatanju ostavke premijera Hodžića, pozivam komisiju za izbor i imenovanje da održi sjednicu. Molim vas, pauza 5 minuta i zasjedanje komisije za izbor i imenovanje Tuzlanskog kantona. Jesu svi poslanici zauzeli svoja mjesta? Okay. Pozivam predsjednika komisije za izbor i imenovanje da podnese izvještaj. Hvala lijepo. Komisija za izbor i imenovanje Skupštine Tuzlanskog kantona je u okviru svoje nadležnosti razmatrala ostavku premijera TK i konstatovala da je ostavka dostavljena u skladu sa odredbama Ustava Tuzlanskog kantona i istu upućuje u dalju skupštinsku proceduru kako bi se Skupština TK izjasnila o prihvatanju ostavke te donijela odluku o razrješenju vlade Tuzlanskog kantona. Hvala. Hvala. Pošto je zaključena rasprava, molim poslanike da pristupe elektronskom glasanju o prihvatanju ostavke, odnosno premijera, odluka o razrješenju vlade premijera Kadrija Hodžića Tuzlanskog kantona. Ok, glasanje je završeno. Glasanje je završeno, te konstatujem da je odluka dobila potrebnu većinu, za je glasalo 8, niko, 18, da vidim dobro, 18, niko nije bio protiv, suzdržanih 17 i ovo im je razriješena vlada Tuzlanskog kantona sa današnjim danom 14.2.2022. godine. U ime, kao predsjednik Skupštine, želim da se zahvalim premijeru Kadriji Hodžiću na dosadašnjom vođenju vlade i želim kao premijer, kao čovjeku i kao svim članovima vlade, puno sreće u daljoj profesionalnoj karijeri. Hvala. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, a to je razmatranje prijedloga i donošenje odluke o davanju ovlaštenja sekretarima ministarstva. Da li ima potrebe da gospodin Mihajl Čaušević ispred kao predlagač za ovu odluku? Izvolite. U sklopu ove odluke predlažem da bude još jedna odluka, sastavni dio ove tačke dnevnog reda, odluka o davanju ovlaštenja za kolektivno potpisivanje naloga za plaćanje preko jedinstvenog računa Trezora Tuzlanskog kantona. Imam potrebe da pročitam sastav ove odluke? Pa, radi stenograma, pročitaj. Ovlašuje se kolektivno potpisivanje naloga za plaćanje preko jedinstvenog
računa Trezora Tuzlanskog kantona, sljedeći: Merima Hajdarević, sekretar Ministarstva financija, Bahrija Jusupović, pomoćnik ministra za Trezor, Edina Kurević, pomoćnik ministra za planiranje budžeta. Tačka 2. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja, a bit će objavljena u službenim novinama Tuzlanskog kantona. I prvu odluku čitajte, gospodine Čauševiću. Odluka o davanju ovlaštenja sekretarima ministarstava. Ja bih vas zamolio, ovo je odluka u kojoj se ovlaštavaju, daju ovlaštenje za sekretare ministarstava od današnjeg datuma, je li tako? Jeste. Od 14.2.2022. godine, 12 sekretara iz 12 ministarstava. Mislim da nema potrebe da čitam pojedinačno, jer je to sastavni dio ove odluke. Ima ovaj stav 2. U slučaju spriječenosti ili privremene nemogućnosti sekretara ministarstava da obavljaju poslove iz tačke 1 ove odluke, ovlaštenje za obavljanje neophodnih poslova iz nadležnosti ministarstava sekretar ministarstva može prenijeti na pomoćnika ministra. I ova odluka stupa na snagu danom donošenja, bit će objavljena u službenim novinama. Hvala gospodine Čauševiću. Otvaram raspravu. Zaključujem raspravu. I molim poslanike da se elektronski izjasne o prvo jedna pa druga odluka. Jedna i druga zajedno. Ajde, možemo zajedno jednu i drugu odluku. Ok. Glasanje je završeno. Te konstatujem da je sa 18 glasova za, bez glasova protiv i 17 suzdržanih odluka dobila potrebnu većinu. A to je odluka o davanju ovlaštenja sekretarima ministarstva sa odlukom o davanju ovlaštenja za kolektivno potpisivanje naloga za plaćanje preko jedinstvenog računa Trezora TK. Prije nego što zaključim ovu vanrednu sjednicu, želim svima da vam se zahvalim na današnjem radu i još jednom da damo podršku svim našim delegatima u Domu naroda koji će 17.2. ove godine učestvovati u donošenju odluke o pripadnosti javnih prihoda. Ovim zaključujem vanrednu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona. Hvala.